Glava 27. I zapovjedi Mojsije sa starješinama Izraelovim narodu govoreći: Držite sve ove zapovijesti koje vam ja danas zapovjedam. I kad prijeđeš preko Jordana u zemlju koju ti daje Gospod Bog tvoj, podigni sebi kamenje veliko i namaži ga krečem. I napiši na njemu sve riječi ovoga zakona kad prijeđeš da uđeš u zemlju koju ti daje Gospod Bog tvoj, u zemlju gdje teče mlijeko i med, kao što ti je kazao Gospod Bog otaca tvojih. Kada dakle prijeđeš preko Jordana, podigni to kamenje za koje ti zapovjedam danas na gori Hebalu i namaži ga krečem. I načini ondje oltar Gospodu Bogu svojemu, oltar od kamenja, ali ga nemoj gvožđem tesati. Od cijela kamenja načini oltar Gospodu Bogu svojemu i na njemu prinesi Gospodu Bogu svojemu žrtve paljenice. Prinesi i zahvalne žrtve i jedi ih ondje i veseli se pred Gospodom Bogom svojim. I napiši na tom kamenju sve riječi ovoga zakona dobro i razgovjetno. I reče Mojsije i svećenici Leviti svemu Izraelu govoreći: Pazi i čuj, Izraele, danas si postao narod Gospoda Boga svojega. Zato slušaj glas Gospoda Boga svojega i tvori zapovijesti njegove i uredbe njegove koje ti ja danas zapovjedam. I zapovjedi Mojsije u onaj dan narodu govoreći: Ovi neka stanu da blagosiljaju narod na gori Garizimu kad prijeđete preko Jordana. Šimun, Levije, Juda, Isahar, Josip i Benjamin. A ovi neka stanu da proklinju na gori Hebalu. Ruben, Gad, Aser, Zabulon, Dan i Neftalije. I neka progovore Leviti glasovito i reku svijema u Izraelu: Proklet da je čovjek koji bi načinio lik rezan ili liven, stvar gadnu pred Gospodom, djelo ruku umjetničkih, ako bi i na sakrivenu mjestu metnuo, a sav narod odgovarajući neka reče Amen. Proklet da je koji bi pomakao među bližnjega svojega, a sav narod neka reče Amen. Proklet da je koji bi zaveo slijepca s puta, a sav narod neka reče Amen. Proklet da je koji bi izvrnuo pravicu došljaku, siroti ili udovici, a sav narod neka reče Amen. Proklet da je koji bi obležao ženu oca svojega, te otkrio skut oca svojega, a sav narod neka reče Amen. Proklet da je koji bi obležao kakvo god živinče, a sav narod neka reče Amen. Proklet da je koji bi obležao sestru svoju, kćer oca svojega ili kćer matere svoje, a sav narod neka reče Amen. Proklet da je koji bi obležao taštu svoju, a sav narod neka reče Amen. Proklet da je koji bi ubio bližnjega svojega iz potaje, a sav narod neka reče Amen. Proklet da je koji bi primio kakav poklon da ubije čovjeka prava, a sav narod neka reče Amen. Proklet da je koji ne bi ostao na riječima ovoga zakona i tvorio ih, a sav narod neka reče Amen.